Pozdrav svima i ove nedjelje. Ja sam Tetka iz Kanade i danas ću vam pričati o stvarima koje su sasvim normalne za Kanadu, a koje su mene iznenadile kada sam ja došla ovdje. Ostanite sa mnom. Prije par godina kada smo tek došli u Calgary, nazvala me jedna kolegica, učiteljica koja je predavala engleski u jednoj hrvatskoj školi i taman su bili u nekakvoj fazi učenja o zemljama engleskog govornog područja. Između ostalog došla mi na red i Kanada i nazvala me i pitala me mogu li porazgovarati tijekom 1 sata, dakle njima je bio dan, meni je bilo oko 1 u noći. Mogu li porazgovarati preko Zoom kola, preko interneta ili kako je to već bilo, sa učenicima jednog njezinog razreda i mogu li mi oni postaviti pitanje o Kanadi. Ja sam naravno, meni je to bilo super. Imam nekoliko kolegica koje predaju engleski, koje su sa mnom studirale i zapravo ona je jedina koja me je zvala i ne zbog mene, ali to mi je bilo jako, bio mi je to dobar način kako da djecu poveže sa nekim tko živi u zemlji engleskog govornog područja. Naravno, djeca su me ispitivala sve i svašta i ja sam se pripremila sa nekim stvarima. Naravno, stvarima neke sam znala, neke nisam, neke zanimljivosti o Kanadi. Ali ono što je djecu zapravo najviše oduševilo, bile su tako te neke stvari koje inače djecu zanimaju. Bilo im je zanimljivo recimo čuti da ovdje u McDonald'su ne morate dodatno platiti za kečape i te neke soseve, umake koje dobijete. Također im je bilo zanimljivo čuti da ovdje u McDonald'su jednom platite sok i ostalo možete refilat koliko želite. Bilo im je zanimljivo čuti da, na primjer, vi jedan veliki paket kole ili u limenkama Pepsi ili zapravo svi tih sokova od 32 komada dobijete za jednu vrlo povoljnu cijenu. Mislim da smo mi tada u Costcu paket od 39 Pepsi plaćali nekih $10 ili nešto. Naravno, danas su skuplje. Tako da, eto, to su stvari koje su veselile djecu. Naravno, vas odrasla će možda zanimati i neke druge stvari. Pa sam ja pripremila nešto što je meni bilo zapravo neobično kada sam došla u Kanadu. Jedna od prvih stvari, mislim da sam to već i u prethodnim videima spomenula, je bio taj customer service. Kod nas zapravo i u Europi općenito, ne znam kako u drugim zemljama, ali mislim ono što sam ja iskusila, događa se to da customer is always right, to ovdje djeluje, u Europi ne. Ali ovdje uistinu, u biti vi što god kupite, imate, mislim, zapravo zavisi od trgovine do trgovine, 30, 60 ili 90 dana čak uz račun možete vratiti. Možete nositi cipele i vratiti ih nakon 90 dana nošenja. Znam jer radila sam u trgovini u kojoj se to radilo i ja sam isto bila iznenađena, doslovno vide se cipele da su nošene, ali eto, ima pravo vratiti. Mi naravno nismo tako iskorištavali te stvari, ali bilo je nekih stvari iz mog iskustva koje sam ja kupila i da sam u biti trebala vratiti ili je bio nekakav popust pa smo vratili pa kupili po novoj cijeni. Prvi slučaj je bio, kupila sam si, kada sam otvarala svoj house cleaning biznis, kupila sam si taman iz jedne kanadske trgovine Miele usisavač koji je svi koji znaju taj brand, to su skupi usisavači. I kupila sam ga zato što je bio dobar, pogledala sam reviewove i sve i kupila sam ga za $600. Tada, prije 4 godine, možda čak i više. Međutim, nakon 2 dana, nakon što sam ga kupila, dogodilo se to da su oni taj usisavač, ta trgovina stavila ga je na popust i to na popust $200 manje. I nisam ja tome pridavala pažnju ni ništa, nego bilo mi je naravno žao. Ali dobila sam e-mail, budući da sam kupila od njih, dobila sam e-mail how did we do, to inače vam pošalju kao za review ako im želite ostaviti na Google review. I ja sam ostavila pozitivan review i napisala sam
kako je odličan usisavač i tako. Oni su mi se zahvalili i napisala sam im u biti e-mail da sam taman kupila usisavač prije 2 dana prije nego što je došao na popust. Oni su mi poslali e-mail iz te trgovine da im se svakako javim, da im pošaljem račun i da će oni meni smanjiti usisavač za tih $200 koliki je bio novi popust. I oni su zbilja u roku od par sati, ja sam dobila $200 nazad na račun. Drugi slučaj pozitivnog iskustva sa kanadskom korisničkom službom je bilo u Costcu. Možda znate, možda ne znate, Costco je ovdje jako važna trgovina za sve nas. Uglavnom, ja sam imala stari MacBook koji je već bio i spor. Imam jako puno fajlova na njemu i skinute neke programe i tako. Uglavnom, Costco je prodavao MacBook jači od mog za $1,300, inače je 1.600. I mi smo naravno kupili ga. Međutim, kad smo došli kući, muž je pogledao online i uočio da je taj isti laptop online bio $1.000. Bilo je to neka 2 dana. Uglavnom, mi smo se začudili i otišli smo u Costco pitati je li moguće da dobijemo povrat tih $300, jer mi smo ga kupili po cijeni od 1.300. Uglavnom, žena u korisničkoj službi nam je rekla da je to bila cijena od $1.000 samo online trgovina, jer nekada se cijene ne podudaraju sa trgovinom i online trgovinom. Ali da nam ona savjetuje da vratimo ovaj laptop koji imamo i da odemo online i naručimo isti takav laptop. Uglavnom, mi smo laptop resetirali i vratili smo ga u Costco i naručili ga online za $1.000. Dakle, oni su nam sami savjetovali što da napravimo kako bi nas izašlo jeftinije ta kupovina. Evo, to su bili neki slučajevi našeg iskustva sa korisničkim službama. Međutim, ima tu još stvari koje sam ja primijetila, koje su kod nas u zemljama veliki no-no. Naprimjer, ono što sam primijetila, mi smo došli u Viktoriju prvi put u 2. mjesecu. I Viktorija je kišovita, taj vancouverski dio je kišovitiji nego ostatak Kanade. Ostatak Kanade je smrznutiji. Uglavnom, vi znate da se kod nas, pogotovo naše bake, da ne daj Bože da izađeš sa mokrom kosom van, one padaju u nesvijest. Ovdje sam uočila da to žene redovito rade. Imam tu preko puta jednu Indiku, znate da Indike imaju guste crne kose. Imamo jednu Indiku koja redovito nakon tuširanja vidi se, skine ručnik, izađe tu na balkon. Izađe na balkon i sjedi na balkonu, ručnik ostavi da se suši. Ali dobro, sad je ljeto, ali mi smo vidjeli žene da ulaze u autobuse mokre kose, tipa u 3., 4. mjesecu i to je tu sasvim normalno. Kad smo već kod autobusa, nešto super pozitivno što sam ja primijetila prvi put kad sam došla u Viktoriju je to što ljudi kada izlaze iz autobusa govore vozačima autobusa hvala. I mi smo onako malo se okretali kao je li to normalno tu, međutim zbilja ovdje je sasvim normalno da se vozaču autobusa kaže hvala. I ono što je meni bilo smiješno kada sam ja došla u Osijek, obično smo mi kivni na naše vozače autobusa, jer ima ih svakakvih i voze svakako. I ovdje naravno trude se da dođu na vrijeme, jel? Uglavnom ja sam to u Osijeku radila i prvo vozači su nas čudno gledali, a onda su nas i ljudi čudno gledali, ali nema veze. Ja sam to i dalje nastavila raditi, to je onako neka lijepa gesta, be kind i možda nekome uljepšaš dan. Pa evo, bio to i vozač autobusa i ja sam to nastavila raditi. Jednako tako, evo, nastavljam priču nakon ovog hvala vozačima autobusa, što sam primijetila recimo da se ljudi na ulici pozdravljaju. Neko mi je u prijašnjim komentarima kada sam nešto tako spomenula rekao da se kod njih u kraju u Hrvatskoj pozdravljaju. Kod nas to nije slučaj. Ja ne znam, nikada nisam vidjela da se netko na ulici od nepoznatih ljudi pozdravlja. Mene je čak mama upozorila, sjećam se kada sam bila dijete i došli smo negdje u Baranju kod nekih rođaka i išli smo pješke. Uglavnom, ja sam kao dijete malo šta ja znam, jel? Ja sam nekoga pozdravila sa dobar dan i onda mi je mama rekla da se
nepoznati ljudi ne pozdravljaju. Ali ovdje je to onako jedna lijepa gesta. Često puta vam, ako je lijep sunčan dan, ljudi vam znaju reći što je lijep sunčan dan, jel uživate, na engleskom naravno. I osmihnu vam se barem ako imate kontakt očima i to je isto meni jedna ovako lijepa gesta. Nešto što sam primijetila, a zaboravila sam reći kada sam govorila o izlaženju van sa mokrom kosom i nešto čim bi se zapravo željela nadovezati, je ta što se ovdje ljudi ne oblače s obzirom na vrijeme vani ili godišnje doba. Ovdje se ljudi oblače, odnosno odijevaju kako im dođe. Kada smo živjeli u Calgaryju, nerijetko biste vidjeli ljude, djecu čak, vani bude -14, oni u kratkim hlačicama i papučama čiste snijeg. Znali smo sjediti u food courtu u nekom molu i gledam kroz prozor vani, mama sa 2 tinejdžera izlazi van, oboje su u kratkim hlačicama, vani -15. I to je meni ovako bilo zanimljivo i što je još zanimljivo, znate vi kako mi zapravo u našim krajevima djecu čuvamo od vjetra, obavezno moraju imati papučice, moraju biti toplo odjeveni. Ovdje sam primijetila, ne znam kako u velikim gradovima, ali u mjestima gdje sam ja živjela, dakle Calgary i Victory, a bili smo i u Vancouveru, Edmontonu i tako, ovdje mame ne paze toliko na to hoće li dijete izaći vani ako je vjetrovito sa kapom. A znate da sam vam pričala da ovdje zna biti vjetrovito. Prvi put kada sam primijetila takve stvari bilo je u parku, budući da smo kad je moj sin bio prilično još malen, vodili smo ga u sve moguće parkove koje smo mogli naći. I oni u parkovima imaju, dakle nemaju travu, nemaju onaj tartan, ono što obično mi imamo po dječjim parkovima, oni imaju wood chipove. To je onako sjeckano drvo. Ako slučajno, vidjela sam čak jednom da to rade, dakle ako je neko drvo staro, na primjer u gradu, gradske službe ga odrežu i onda ga nasijeku na sitne komadiće. Naravno, ne znam kako to rade, ali onako oble budu, ne budu to oštri komadići. Uglavnom oni to posipavaju po dječjim parkovima tako da im podloga bude mekana. I ono što sam primijetila u parkovima u Viktoriji je znala padati kiša, naravno. Mame su znale dovesti svoje onako male bebe koje su tek puzale ili nešto. Vani kišica sipi. Djeca bez čarapice, naravno vide im se balci i sve to. Ali bez kape, bez čarapica. Nešto na što bi naši ljudi padali u nesvijest. Postoji još mnogo stvari koje sam primijetila ovdje onako što ljudi rade, a tiče se nekakvog javnog reda, mira, čišćenja okoline i tako. Naime, uvijek kada recimo prođete pored ljudi koji kose, ovih baš ljudi koji rade za grad i koji kose sa kosilicama, sa trimerima, čak imaju one kao male kamiončiće, traktorčiće, kosilice u kojima sjede i kose travu. Obično kada pored njih prođete, oni će vam stati. Zato što dok vi ne prođete jedan komad puta pored njih. To rade zato što vrlo često ispod površine trave i tako i u zemlji ima kamenčića i da vam ne bi pri tome nešto odletjelo i ozlijedilo vas. Zato oni uvijek kada vas vide, 2 metra prije nego što se mi nađemo pored njih, oni stanu i recimo odemo 2-3 metra nakon njih, čujete ih da ponovo počnu raditi. Sljedeća lijepa gesta koju sam primijetila ovdje je nešto što majstori rade. Iako su mi moji prijatelji iz Hrvatske ukazali da se to počelo raditi i u Osijeku, nadam se da je, bilo je i vrijeme. Ali jednom sam nešto napisala na Facebooku kako majstori koji vam uđu u kuću ovdje obavezno se izuju ili ako moraju hodati često puta van unutra, pitaju vas ako imate tepihe, pitaju vas da li se moraju izuti ili još u više slučajeva ponesu one navlake najlonske za patike. Ja se nadam da taj običaj zaživljuje polako i kod nas. Ja to nisam primijetila i bila sam jako ljuta kada ja obično uvijek se izuvam kod svakoga, bile pločice, bile parket. Ja želim da se ljudi izuvaju u mom prostoru
pa tako poštujem i tuđi prostor. I kada smo prodavali kuću, bio je jedan par, kada smo prodavali stan u Osijeku, bio je jedan par koji je došao gledati. Žena koja je bila u tom paru nije me niti pitala da li se treba ozuti, jer je kao vidjela je u hodniku, ja sam imala pločice i parket, iako sam imala podno grijanje. A nije me ni pitala, samo je hodala kroz stan obuvena, a njezin muž se izuo. Tako da to je dio kulture i ja kažem, ja to radim kod drugih i očekujem da to drugi rade kod mene. Jednako tako kada već govorimo o majstorima koji vam dolaze u kuću, dakle o bilo čemu da se radi, obavezno će vas nazvati, dakle dan prije, ako imate nekakav dogovor, će vas nazvati njihova služba da potvrdi da li taj dogovor još vrijedi. A sami majstori će vas nazvati pola sata prije nego što budu kod vas. Nekada čak možda malo i više ili malo manje, ali obavezno će vas nazvati da provjere jeste li kod kuće. Još jedna zanimljiva zapravo činjenica je ta da ovdje mladi ljudi, dakle tinejdžeri, 13, 14, 14 i po, 15 godina mogu raditi, naravno uz odobrenje roditelja. U Alberti je to bilo sa 13 godina jer je moj sin razmišljao da odnese u njegovu omiljenu trgovinu životopis. A ovdje u BC-u je dakle 14 godina kada mogu početi raditi. Naravno, kao što sam rekla, roditelji moraju potpisati da se s time slažu. Kada sam radila u hotelu, 2 djevojke, jedna je bila 14,5, jedna 15, u paru su zajedno čistile sobe u tom hotelu. I ja nekako mislim onako da je to zapravo super stvar jer se djeca na taj način stvaraju nekakve radne navike. Gledaju da počnu što ranije, naravno ako to žele, i da se zarade džeparac. Dok recimo ja kada sam bila, dobro sad je to malo se i mijenja u Hrvatskoj, vidim da djeca mogu raditi u McDonald'su i tako. Mi smo eventualno mogli, sjećate se, ići u metlice, može vi iz Slavonije, bolje to znate, ili recimo prati stakla na autima na benzinskim pumpama i to ako vam tata ima poznanstva s nekim, to je bio super posao. Ali tek zapravo smo, kada smo krenuli na fakultet, mogli preko studentskog centra početi raditi i nažalost ja nisam imala puno tih mogućnosti, jer jesam radila mjesec i pol u tiskari, jednoj osječkoj, ali dečki su uglavnom bili pozivani na nekako kopanje kanala i takve neke slične stvari. Ili sad u zadnjih par godina unazad, dakle studentice mogu raditi u DM-u, što je zapravo dobro je plaćeno i mislim da je to ok posao. Ali evo ovdje onako to djeca mogu već, dakle mogu se prijaviti, raditi u trgovinama, slagati police, spremati parkinge, odnosno spremati kolica sa parkinga i tako slično. I pravilo je zapravo da ne smiju raditi više od 2 sata tijekom školskih dana i mislim vikendom 4 ili 6 sati, nisam sada sigurna točno. I još evo jedna stvar za kraj koja bi mogla obradovati ljude starije od 55 godina. Ovdje postoje zgrade u koje mogu useliti isključivo ljudi koji imaju 55 plus godina. Ja sam čistila neke stanove takvim ljudima u starijoj dobi. I oni čak vrlo često još uvijek rade, naravno, ali to su zgrade namijenjene njima, dakle tamo nema djece da im možda slučajno ne bi smetalo ili nešto. Tamo su isključivo ljudi od 55 plus godina. Evo, to je bilo nekoliko pojedinosti koje su mene iznenadile i zapravo neke onako pozitivne stvari koje su se meni svidjele u Kanadi. Vi koji živite u Kanadi, što je vama bilo najzanimljivije u Kanadi kada ste došli? A vi koji ne živite u Kanadi ili možda živite negdje drugdje, imali nešto zanimljivo iz vaše zemlje u kojoj živite da biste željeli podijeliti? Svakako komentirajte, lajkajte, subscribeajte se i vidimo se sljedeći put. Pozdrav!